Koja je tvoja jutarnja rutina, imaš li neku? Pa ništa posebno, probudim se, uvijek mi je dijete isto budno, napravim mu neki doručak, popijem mu kavu i onda ide mali u vrtić, a ja na trening. Koliko sati dnevno potrošiš na trening? Pa u principu sat i pol, tako nešto. Što voliš raditi u slobodno vrijeme? Najviše provoditi vrijeme sa svojom obitelji. Jesi li gledao neki film u zadnje vrijeme? Jesam, ali ne sjećam se. Asistencija ili pogodak? Asistencija. Reprezentacija 98. ili aktualna? Aktualna. Prava trava ili umjetna trava? Prava. Prljavo kazalište ili novi fosili? Prljavo kazalište. Noćna ili dnevna utakmica? Noćna. Jesi li jutarnji ili večernji tip? Večernji. Najdraži trenutak u karijeri? Proljeće sa Dinamom. Koji je tvoj ritual prije utakmice? Nemam nikakav posebni ritual. I pokaži nam neku fintu za kraj. Opa!